vrlo sam zadovoljan. Moram biti umjeren da ne bi to uopće krenulo uopće euforiju. Znači, tako da ću reći da sam vrlo zadovoljan. Jako sam sretan najviše zbog igrača. Mislim da su jako dobro odgovorili na ova 3-4 dana što smo razgovarali, pripremali, pričali i tako dalje. I mislim da sve zasluge idu njima. Tako da, kažem, to je prva utakmica, vrlo, vrlo je gust raspored i nemamo baš puno vremena za nekakve faloskere. Pitanja, dalje. Puno mladih igrača dobilo priliku od prve minute, pet zapravo koji su spadaju u 21, nemaš ničeg gdje bi tirao pro ligaškom društvu, kako se sa svima njima onako zadovoljni? Je, pa to je ta priča koju mi, u principu, mi smo pune dvije godine dolje, jel? I dolazimo iz akademije, imamo dobar uvid u akademiju i igrače, pa to su igrači koji su već prošle godine se polako isprofilirali kroz drugu momčad i sad mi smo apsolutno uvjereni da oni trebaju samo malu adaptaciju na prvu HNL, da to je jednostavno jedna ili dvije brzine više i to treba samo kroz normalno trening i kroz proces i naravno kroz utakmice ovakve, treba im samo pružiti priliku. Mi nismo apsolutno nismo iznenađeni s time, čak da pače. Mi smo uvjereni da će oni samo vremenom rasti i da ta priča ide u smjeru koju bi mi željeli, a to već manje više se prožima kroz javnost i znaju svi. A to su igrači iz akademije i tako dalje, ali naravno opet poštivajući i ostale igrače koji su danas isto tako odradili svoj dio. Tu bih istaknuo Miju Caktaša koji je danas odradio dio koji onako mislim da mu je trebao ovakav dio jedan da se ponovo nekako stabilizira i da bude dobar. Vidjela se velika želja na igračima, baš su htjeli pokazati da mogu puno bolje nego što da sam izgledao. Pa je, mislim ja sam to na prvoj konferenciji naglasio i jednostavno smo mi to kroz ovaj tjedan vidjeli. Znači kroz trening, mi smo imali 4 treninga, kroz razgovore s njima, kroz feedback što su nam davali, kroz analize. Mi smo jednostavno, samo smo se punili optimizmom. Ja sam to na kraju na zadnjoj presici rekao, da jednostavno mi momčad i način na koji oni treniraju mi daju mirnoću prije ove utakmice. Tako da smo mi jednostavno zadovoljni, mislim ne, da sad kažem, ne želim nikakvu euforiju, to je prva utakmica, ne podcjenjujemo Rudeš, zato što smatram, bez obzira kakve su oni situacije, kroz nekakve analize koje smo mi gledali prijašnje utakmica, znači njih niko nije nadirao baš na ovakav način, znači, nego su jednostavno su se dobro i čvrsto držali protiv svakog protivnika, tako da kažem, to opet ide naglasak i na čestitke mojim igračima koji su za to najzaslužniji. Ima još pitanja za trenera? Evo, slijedi taj odgovor. Meni se čini da će ipak pravi ispit biti u Osijek. Oni su danas izgubili, tim više. Naravno. Samim time vam kažem, nema euforije nikakve, sam gust raspored nas tjera da se moramo odmah prebacivati na pripremu za Osijek. Osijek je tradicijski u razgovoru i sa ljudima iz kluba, Osijek je težak protivnik u Osijeku, Hajduku, jel? I mnogo, mnogo jače momčadi Hajduka su lomile zube u Osijeku, tako da je to jedan pravi izazov i ništa, postavit ćemo se, pripremit ćemo se i vidjeti kako će to sve završiti. Naravno da smo optimistični i naravno da nećemo olako se predat, nema ni govora, nego ćemo se dobro spremiti i pokušati izaći kao pobjednici. Hvala.